ja bih možda uvodno istaknuo da smo mi o pitanju plaća sa sucima, predstavnicima udruge Hrvatskih sudaca započeli razgovor još prošle godine, gdje smo zapravo predložili određena povećanja koji su samo dio ovih povećanja koji sad imamo i tad su bili njima prihvatljivi, međutim zbog modela na koji je to povećanje išlo, dakle odustali smo i zapravo pokrenuli novu proceduru kroz izmjene zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika. Svjesni smo problematike plaća sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika i iz tog razloga smo pokrenuli izmjene zakona o plaćama sudaca i drugih pravosudnih dužnosnika. Također smo svjesni da je najveći dio posla se odrađuje u prvom stupnju, dakle da suci prvog stupnja odrađuju najveći dio posla unutar sudstva, ali isto tako i državni odvjetnici unutar državnih odvjetništva. Iz tog razloga je zapravo prijedlog Ministarstva pravosuđa i uprave koji ide u zakonodavnu proceduru taj da se poveća koeficijent pravosudnim dužnosnicima sa 3,54 na 4,21 plus povećanje osnovice svim pravosudnim dužnosnicima 8%, te dodavanje određenih materijalnih prava koji suci do sad nisu imali. Kada se taj fundus tih dodataka, odnosno dodatnih, odnosno povećanja izračuna na mjesečnoj razini za suce prvog stupnja, za prosječnog suca prvog stupnja, to bi značilo mjesečno otprilike povećanje u iznosu 513 eura, dok za suce viših sudova to bi bilo nešto manje. Ali kažem, nama je fokus bio na pravosudnim dužnosnicima prvog stupnja, znamo da tu najviši dio posla se održava i odražava upravo na prvom stupnju. Tako da, evo, mi smo zakon uputili u hitnu proceduru, dakle, svjesno smo komunicirali da rasprava o statusu pravosudnih dužnosnika ide u dva koraka. Prvi korak je ovo povećanje, koje sam malo prije spomenuo, drugi korak je zapravo ono što suci dugo godina ističu, a to su indeksacija, to je stupnjevanje sudaca, odnosno pravosudnih dužnosnika prvog stupnja, i to je rasprava o određenim materijalnim pravima, te i ujednačavanje koeficijenata sudaca, specijaliziranih sudova, visokih sudova i viših sudova. Dakle, to ide u drugom koraku, tu smo jasno komunicirali da bi to išlo do kraja godine i iz razloga što samo to stupnjevanje traži određeni konsenzus i dogovor sa predstavnicima pravosudnih dužnosnika i sljedeći tjedan je radna skupina koja nastavlja raditi, raspravit će zapravo o tim pitanjima, dakle indeksacija, stupnjevanje i materijalna prava i sve ostalo.